hvala puno, pre svega jedan veliki dug period i težak je iza nas. Svo ovo vreme smo trenirali i trudili se i nizali ove pobjede da bi došli do ovog dana današnjeg. Prva titula i sigurno mi je sa te fudbalske strane srce ispunjeno. Imao si problem sa povredom, pa to kako se sad osjećaš i koliko si ti uživao u slavlju sa klupe, naravno? Da, pa dobro, dobio sam udarac baš u posljednje minutu prvog poluvremena u rame. Na svu sreću nije ništa ozbiljno, nekih nedelju dana imat ću poštedu od treninga. Bitno je da nije pukla kost i da i ostali igrači što su svi zdravi završili ovu utakmicu i mislim da je snaga ovog tima da ostanemo svi zajedno na leto kako bi nizali nove pobjede. Koliko je ovo slavlje na kraju sa navijačima tebi značilo? Pa sigurno da je puno značilo, oni su naš 12. igrač, svaku utakmicu dokazali da su za nas najbolji na svijetu i mislim da je neopisivo osjećaj.